cijelo vrijeme sam pokušavao naći nešto u čemu ću biti toliko dobar da sam najbolji na svijetu. Da je to, da nema niko koji je bolji od mene, ni u svemiru. I onda sam to našao i sad to ne puštam više. Jel se ikad potajno veseliš danu kad će netko srušiti tvoj rekord? Ne. Šta bi htio doživotno biti? Da. I duže nego doživotno. Do kraja vremena. Znači, kad umreš bih htio držati rekord u držanju daha. Dok god postoje ronje na dah. Puhni. Na bok, diši. Ja sam si rekla da nikad više neću pasti, nikad više u nesvijest. Pogotovo mi se ništa ne smije desiti jer sam ja sad mama. Još toliko rizičnih trudnoća, toliko žena kad sazna, prestane raditi i najmanju aktivnost, tako da, ljudima to baš nije jasno. Držanje daha nije normalna aktivnost. Pa zašto? Što misliš? Pa zato što nije normalno, mislim. Da smo stvoreni da držimo dah, onda bi držali dah, ne bi disali. Disanje je najveća fiziološka potreba koju imaš. Jača od bilo čega drugog. I onda je automatski nelagoda koju osjećaš kad ne dičeš jača od bilo čega drugog. Zašto mu držiš dah? Zato što sam dobar u tom. Opušteno znači predaju. Prepuštam se tijelu i njegovim reakcijama. Bol je prestala i više ne osjećam potrebu za disanje. Ovo stanje tijela i uma je opasno, jer može dovesti do gubitka svijesti. Svejedno,